Cijenjeni gledatelji televizije Zapad, srdačan pozdrav u emisiji Nedeljna poruka vjernicima. Danas slavimo treću nedjelju Došašća, pa poslušajmo današnje evanđelje. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Bi čovjek poslan od Boga, ime mu Ivan. On dođe kao svjedok da posvjedoči za svjetlo, da svi vjeruju po njemu. Ne bijaše on svjetlo, nego da posvjedoči za svjetlo. A evo svjedočanstva Ivanova. Kad su Židovi iz Jeruzalema poslali k njemu svećenike i levite da ga upitaju, tko si ti, on prizna, ne zanijeka nego prizna, ja nisam Krist. Upitaše ga na to, što dakle, jesi li Ilija? Odgovori, nisam. Jesi li prorok? Odgovori, ne. Tada mu rekoše, pa tko si da dadnemo odgovor onima koji su nas poslali? Što kažeš sam o sebi? On odgovori, ja sam glas koji viče u pustinji, poravnite put Gospodnji, kako reče prorok Izaija. A neki zaslanici bijahu farizeji. Oni prihvatiše riječ i upitaše ga, zašto onda krstiš kad nisi Krist, ni Ilija, ni prorok? Ivan im odgovori, ja krstim vodom. Među vama stoji koga vi ne poznate, onaj koji za mnom dolazi, komu ja nisam dostojan odriješiti remenje na obući. To se dogodilo u Betaniji s onu stranu Jordana gdje je Ivan krstio. Biti u službi Božjoj nije inicijativa pojedinca, već je to poziv i poslanje odozgo. Stoga evanđelje počinje riječima koje govore o tome kako je Ivan čovjek poslan od Boga. On je svjestan svoje službeničke uloge, svjestan je toga da nije on bitan, već onaj u čije ime govori. Nije se uzdizao, preuzeo na sebe ulogu koja mu ne pripada, dok mi to nerijetko činimo. Kao vjernici, trebali bismo se ugledati na Ivana, težiti samo tome da Krist bude proslavljen, jer Kristova proslava i naša je proslava. Zanimljivo je kako se spominje Ivanovo poslanje od Boga i poslanje svećenika i levita iz Jeruzalema. Različiti izvori poslanja govore o tome kako su njihove misije suprotstavljene. Budući su otišli s onu stranu Jordana, jasno je kako su izaslanici izraelskih religioznih vlasti prešli granicu države, ali ne da bi čuli riječ Božju, već da bi joj se suprotstavili. I mi nerijetko dolazimo na susret s Bogom, ali nespremni prihvatiti Božju riječ, već joj se odupiremo, proglašavamo ju preteškom i nerealnom. Često smo neprobojni za djelovanje Duha Božjega, ušutkujemo proroke svoga vremena i slušamo glas koji nam više godi, koji nas usmjerava prema lakšem, ali pogubnom načinu života. Bog ne ide na silu. Ima strpljivosti i milosti s nama, što nam govori i Ivanovo ime, koje u hebrejskom izvorniku Johanan znači Gospodin je milostiv. Ako smo ga kao takvog upoznali, onda je naše poslanje navijestiti ga kao takvoga svakom čovjeku, kako riječju, tako i primjerom svoga života. Današnja nedjelja naziva se Gaudete, to jest radujte se. To je Božji poziv svima nama da se radujemo životu jer smo otkupljeni i tu smo radost pozvani prenositi na druge. Ne možemo namrgođeni navijestiti radosnu vijest spasenja. Radost je po sebi iskustvo Božje blizine, a ukoliko bi nas netko promatrao, mogao bi zaključiti da je Bog mrtav, jer se i sami ponekad ponašamo kao da Bog ne postoji, ili ako već postoji, kao da nije svemoćan i bitan za naš život. Ako nismo ljudi radosti, to znači da smo zatvorili vrata Bogu. Braćo i sestre, Krist uskoro dolazi. Dočekajmo ga s upaljenim svjetiljkama raskajanog srca koje želi postati hram svemogućega Boga. Budimo svjedoci svjetla, živimo radost susreta s Gospodinom već sada,
kako bismo se jednom mogli radovati u zboru onih koji već uživaju njegovu slavu. Srdačan pozdrav i Božji blagoslov. Hvaljen Isus i Marija.